Naravno da sam napravio prvi put u životu u zadnjih 5 mjeseci, preko 15 tužbi sam digao, pa sam digao protiv novinskih kuća. I protiv tebe spodobo Flak, jeboti i oca Amsterdam mater. Još jedan put ga spomeni, pičkali ti materina, ti pička materina, razumiš me, tebi i oci Amsterdamu. Onom zločincu iz Likovcu, pička ti materina, balava, nepismena, nećeš na mom prezimenu dobivati jeftine poene, džubre jedno smrdljivo. Džubre jedno smrdljivo, jeboti i oca Amsterdam mater, džubre da to u hrvatskom kući, u hrvatskim novinama da ti neko omogućava da ti mene uspoređuješ i ocom Amsterdamu. Jeboti on mater, jesi čuo? Smeće jedno. Jedno je demokracija, jedno je sloboda. A nemate pravo vi, niste vi zaštićena biljka, ne odnosi se samo na vas ovdje osobno, nego na one koji iskorištavaju vas i Dinamo i Hrvatsku da se ona ruši. Kako da se čovjek brani od toga? Recite mi, molim vas, kako da se brani? Taj moj Zoran ima 2 maloljetne djece, sad je u Brazilu. Ja imam 3 djece, od toga 2 maloljetne djece. Kako da se brani? Pa zašto nikad ne pomislite da to neko vama napravi? I to od čega se trebam braniti? Od djela svoga se trebam braniti. Jel ja Branko Ostitkoviću igram nogomet? Jel ja igram ili nogomet? Ja sam podložen kritici. Recimo, ja čestitam gospodinu Mateoniju, napravio jedan tekst o jednom dijelu promašene politike. Slažem se sa njime. Ali ja vodim gospodarsku politiku i vodim poslovanje ovoga kluba. Ne igram Branko, prijatelju, i ja, vi. Nemojte, prestanite me kritizirati, prijatelji, za rezultate momčadi koje, by the way, ja sam ponosan na njih. Pa vi u toj kontradiktornosti u istom listu napišete 3 teksta gdje opisujete Šibenik, Cibaliju, druge klubove koji ispadaju u 7. mjesecu, koji ne mogu nikoga proći, i onda kažete Dinamo je jedini uspješan klub. Pa jer je uspješan, jer igra stalno Europsku ligu. I stalno je prvi. I daje Hrvatskoj stalno toliki broj reprezentativaca. Dinamo je pojam u Europi. Pa moj brat je primljen u Unionu kao najveći gospodin i najveći sportaš svijeta. Pa zato jer je taj Nijon gospodska institucija. Jer nisu obavještavali kao ova naša hrvatska buranija, nisu obavještavali nešto što je običan dio procedure, razumijete, što je običan jedan informativni razgovor i nekakvih partnera. Pa Vrbanović i Zoran su bili zajedno poslije toga u Unionu sa tim istim ljudima na izvlačenju. I šalili se i razgovarali i ne znam šta se ne. Dajte malo, ljudi mojima, pa ne možemo, imaju odgovornost. Odgovornost imaju ljudi koji vode nogomet. Odgovornost imaju i mediji, majku mu stara. Odgovornost ima i publika. Šta ste se navalili svi na leđa meni? Hoće li svi problemi ovog svijeta proći ako se ja maknem?